Grad Mostar u narednih mjesec dana bit će u znaku snimanja filma Mrtve ribe plivaju na leđima. Film se snima po istoimenoj knjizi, a okupio je sjajnu glumačku ekipu iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Na poseban način govori o situaciji u Mostaru sa refleksijama iz prošlosti te pogledom u budućnost. Premijerno će biti prikazan u jesen na Mostarskim danima filma. Pripreme ekipe za snimanje filma počele su od ranog jutra. Film će se intenzivno snimati na oko 40 lokacija u Mostaru i okolici u narednih mjesec dana. Riječ je o 15 priča povezanih u jednu cjelinu. Radnja je smještena u poratne godine u BiH provinciji, a jedina poveznica priče je bizarno samoubojstvo koje je zapanjilo gradić. Od tih 15 priča sigurno će se svaka osoba naći, bar u tri njoj bliske. Film je ovako još malo čudan, pošto ćemo ga snimati u crno-bijeloj tehnici. Jedna suvremena priča smještena u sadašnje vrijeme, upravo u Bosni i Hercegovini, da kažem popularno tranzicijskoj zemlji, jeli, koja govori o nama na jedan malo drugačiji način. Naime, priče su kao složene, rekao bih, ono, mozaički. Cijeli projekt pripremao se oko 3 godine. Film je okupio sjajnu glumačku ekipu od oko 40 glumaca. Zajedničkom suradnjom hrvatskih i BiH glumaca, ali i institucija, želi se napraviti pomak u kinematografiji ovih prostora. Želi se poručiti da kako u politici, kako u zajedništvu, kako u kulturnoj politici, u kulturi dolaze novi vjetrovi zajedništva, suradnje i da na takvim projektima, poglavito kada je riječ o filmu, krećemo u jednu kvalitetnu, dobru suradnju. U filmu će se okušati i 70-ak statista iz Mostara. Film će premijerno biti prikazan u Mostaru na danima filma u studenom.